Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Počinje Dnevnik N1 televizije. Evo što izdvajamo. Preko 90% škola izabralo je model A za početak godine. To jest odlučili su da će sva djeca nastavu pratiti u školi. Istovremeno, danas nešto veći broj novozaraženih, a splitski infektolog poslao oštru poruku subotnjim prosvjednicima. Evo što još izdvajamo iz današnje emisije. Migrant zaražen koronavirusom koji je jučer pobjegao iz riječke bolnice danas je uhićen. Propusta nema, poručuje politika i policija, kao niti odgovornih. Josipa Rimac nastavlja svoju borbu. Na sud je poslala žalbu na odluku o istražnom zatvoru. Odvjetnicima su se okružili oni koji su s njom razmjenjivali SMS-ove, a pojavila se i teza da bivša kninska gradonačelnica namjerava kompromitirati dio Plenkovićevih ministara. Ministar prometa u programu N1 televizije najavio veliku promjenu u naplati cestarine od 2022. godine. Na hrvatskim autocestama uskoro beskontaktna naplata cestarine. Dodijeljene su nagrade Zlatni ključ za najbolje izvoznike, čiji je udio u BDP-u dosegao gotovo 30%. Uspjeh iz 2019. sada moraju ponoviti u godini okolnosti kakve se do sada nisu dogodile. 204 novo oboljela od koronavirusa, odnosno 5% od ukupnog broja testiranih. Podaci su za posljednja 24 sata. Današnja brojka moguće pokazuje trend stagnacije ili opadanja novozaraženih. I dalje prednjače Splitsko-dalmatinska županija i grad Zagreb, a zbog 27 aktivnih slučajeva, među kojima je jedan učenik, dvoje djelatnika osnovne i srednje škole, kao i korisnik doma za starije i nemoćne, zasjedao je stožer civilne zaštite grada Otočca. Uvedene su mjere koje vrijede od sutra, poput zabrane svadbi i sprovoda s više od 50 osoba, kao i odgoda svih manifestacija 14 dana. Nakon sjednice odlučeno je da škole ipak ostaju otvorene. Slične mjere uvedene su i za Brodsko-posavsku županiju. A još uvijek pristižu komentari na subotnji festival Slobode, kojim su okupljeni poslali poruku da ne vjeruju stožeru, a neki i da koronavirus ne postoji. Evo reakcije šefa splitske infektologije. Dakle, imaju demokratsko pravo kazati da nemaju pojma onome što se događa i taj svijet u kojem oni žive je zatvoren, oni ne vide što se oko njih događa. Dakle, to nisu ljudi čije bismo savjete trebali slušati, niti mislim da je demokratsko pravo podrazumijeva da dovode u zabludu ljude. Ovo su teška vremena za mnoge i to što oni rade apsolutno je odbojno. Migrant zaražen koronavirusom koji je jučer pobjegao iz riječke bolnice danas je uhićen. Propusta nema, poručuje politika i policija, kao niti odgovornih. Trči čovjek usred KBC-a. Prolaznica ga šprica sprejem, boji se. Migrant. Bježao je tako policiji cijeli dan. Jutros oko 7 sati pronašli su ga sklupčanog, omotanog dekom, negdje oko luke na Brajdici. Sretni smo da se taj događaj dobro završio, da je bolesnik u bijegu pronađen i sva tri migranta koji su bili u KBC-u Rijeka, od čega su dva COVID pozitivna, su smještena, otpušteni su od nas tokom današnjeg dana, jutarnjih sati i smješteni su u samoizolaciju i dalje pod kontrolom policije. Bio ovo prvi COVID bolesnik koji je pobjegao iz KBC-a, ujedno i prvi zaraženi migranti u riječkoj bolnici. Ovdje nam je bitno utvrditi jednu činjenicu, a to je da su te osobe pod policijskim nadzorom, da je epidemiološki zahtjev da te osobe budu u izolaciji. Dakle, i računamo sa time da će to biti zadovoljen taj kriterij, da neće doći do širenja bolesti od njih, zahvaljujući toj zaštiti. Ta zaštita je karantena. Migranti su sada u privremenoj izolaciji u domu iznad 3. maja. Kako je taj jedan uspio pobjeći iz bolnice? Policija tvrdi da nije bilo propusta. Mi smo svoj dio učinili i oni su cijelo vrijeme bili pod nadzorom policije. Pa nema tu propusta, to su okolnosti, dogodi se. Dogodi se, sad ćemo reći, utekao je policiji.
Specifična je situacija. Policija teško može intervenirati u samoj ustanovi gdje je korona, gdje je zapravo zatvoreno sve zbog korone. I smiruje župan od jednog slučaja. Nemojmo sad praviti nekakvo opće pravilo. Nesretni ljudi koji bježe u sreću, pa nalete i pokupe drugu nesreću. Ranko Stojanac, N1, Rijeka. Drugi dan nastave u osnovnim i srednjim školama donio je i podatak o tome kako su obrazovne ustanove organizirale sebe po pitanju predloženih modela za provođenje nastave. Dobro zvuči podatak da se više od 90% škola odlučilo primiti sve učenike u svoje prostorije. Za kombiniranu nastavu opredijelilo se nešto manje od 10% škola, a zanemariv je postotak onih ravnatelja koji su smatrali da je najbolje da djeca ostanu kod kuće i online prate nastavu. Ne treba zanemariti niti činjenicu da je COVID već pronašao put do škola. Točnije, više od 60 nastavnika je zaraženo i više od 200 učenika osnovnih i srednjih škola. Sve bi nam bilo lakše da ne moramo nositi maske. Tako nam i drugog dana nastave ponavljaju zagrebački srednjoškolci, jer im je ispod njih teško disati, smetaju im i stalno moraju misliti nose li ih pravilno. Teško je stvarno disati ispod ovih maski i nismo navikli, jednostavno nismo navikli na to s obzirom na cijelo prošlo školovanje, kako toga nije ni bilo. Dosta se teško snalaziti jer u toku ove dvije godine koje su već prošle je jednostavno postala navika. Dođemo ispred škole, druženje i sve skupa, a sad opet treba biti neka distanca, treba biti razmak, maske su, teško je biti u razredu cijelo vrijeme s maskama. No da bi zaštitili sebe i druge, poručuju, poštivat će sva pravila koliko god bude trebalo. Školarci se ne zadržavaju u krugu škole. Na odmor izlaze odvojeno, a u to vrijeme mogu pojesti, ali u skladu s preporukama Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo. Svoje sendviče normalno smiju nositi, a škola ima i kantinu. Tamo ulaze po posebnim pravilima, dakle kružni je tok, ulaze s jedne strane, izlaze s druge i ograničen je broj samih učenika u prostore kantine, a izbjegavamo, znači nemamo odmore. Imamo ih zapravo, ali učenici ne izlaze, nego ih nastavnici za vrijeme nastave puštaju jednog do dva, tad kupe sendvič i tako jedu. Ova tehnička škola broji 700 učenika, a za sada je tek jedan od njih poslao medicinsku dokumentaciju i zatražio da nastavi prisustvuje online putem. Na razini države gotovo 93% škola odabralo je A model izvođenja nastave, odnosno u školi. 7% B, gdje učenici u školu idu na izmjence po danima i grupama, a tek 0,29% C, online model praćenja nastave. I osnovna škola u Brestovcu Rehovičkom odabrala je A model. Sva djeca, njih 200-tinjak, na nastavu dolaze, a škola odavno ispunjava sve uvjete za držanje distance, pa ni nošenje maski nije obvezno. Vrijeme provode i na otvorenom, a sadržaja na pretek. Važno, osobito ovo vrijeme, da djeca izađu iz tih zatvorenih zidova, krugova, a to mogu naše škole i ove tri učionice na otvorenom. Mi imamo zelenu učionicu u šumi za 40 učenika, imamo igralište, imamo školske vrt, imamo učeničku zadrugu, imamo dislocirane prostore. Od svega što uzgoje, nastavnici i školarci proizvode sirupe, džemove i čajeve. Brinu se o životinjama, vode svoj YouTube kanal, imaju radijsku emisiju. Naša je namjera da se djeca uključe na način u školu, da svim osjetilima prima informacije, ne samo iz nekih uređaja kao što su tableti, laptopi i računala, nego s stvarnim iskustvom u svijetu u kojem žive. A to i je jedna od osnovnih zadaća osnovnoškolskog obrazovanja, teško ostvariva izvođenjem nastave na daljinu. Jedna od nastavnica sa skupinom stručnjaka je provela istraživanje o online školi. Prednost je učenje korištenja digitalnih alata, ali nedostataka je puno više. Nije bilo kontakta učenika i učitelja, tu je definitivno to njima falilo, kao i međusobno druženje. Nedostatak je bio također da ponekad nismo mogli u realnom vremenu nešto izvoditi i kroz neko vrijeme možda učenicima nedostalo motivacije za takvo učenje. Đačko doba i doba korone nisu idealan spoj, ali postoje načini da zajedno funkcioniraju. Uz pridržavanje mjera, trud školske zajednice i kreativna rješenja kojima najmlađi stječu vještine za cijeli život. Ivana Kopčić, N1, Zagreb. Vjerska okupljanja spadaju među ona koja nacionalni stožer tolerira, iako se na njima, kao i na bilo kojem drugom okupljanju, evidentno krše epidemiološka pravila. I dok za takve odluke nacionalni stožer nema osobito uvjerljive argumente, jedan glas u Hrvatskoj je sve glasniji, a to je onaj Ive Ivića, glavnog infektologa KBC-a Split. Više u prilogu Rade Županovića.
Blagdan je Male Gospe, ove godine po mnogo čemu drukčiji zbog pandemije koronavirusa. U Solinu puno manji broj hodočasnika, nije se održala procesija, a izostao je i tradicionalni sajamski šušur. Nema šušura, nema gužve, većina je s maskama, svi su ono, drže neku udaljenost, može se reći. Pa većinom se pridržavaju, malo je nejasno sve ovo što se dešava oko ovih maski, oko tumačenja, oko festivala Slobode, oko zatvaranja, otvaranja. To ljude malo buni, ali smatram da trebamo biti odgovorni jer... Na nama je. I u svojoj propovjedi splitsko-makarski nadbiskup naglasio je kako živimo u teškim vremenima koja traže puno odricanja. Možda smo pomalo neozbiljno shvatili ovu opasnost i puno ima dezinformacija. I sada ljudi u tome ponašaju se sada ovako, sad onako. Treba se ponašati doista odgovorno i slušati ljude koji razumiju o čemu je riječ. Pozvao je na odgovornost i zajedništvo u borbi protiv koronavirusa kako bi spremni dočekali vrijeme koje je pred nama. Ja se bojim sada poslije ljeta i poslije ove jeseni da ne bude nam jedan scenarij sličan onim početnim situacijama, evo tu na primjer Italije, Bergama, gore imam puno prijatelja, pa znam svu tu tragediju, no evo želio bi da se to izbjegne. Na odgovorno ponašanje pozvali su i domaćini koji su, kako kažu, uložili velike napore da osiguraju poštivanje svih epidemioloških mjera. Ono što se moglo primijetiti i što sam ja uspio primijetiti, naravno da je do kraja to nije nikad moguće iskontrolirati, ali većina ljudi se ipak pridržavala mjera i ja vjerujem da će i po zagovoru Male Gospe doista sačuvati sve hodočasnike koji su danas bili ovdje i da neće biti ovo neko novo žarište izvora virusa. Struka je zabrinuta, kažu, svako javno okupljanje predstavlja rizičan događaj. Naravno da ima bojazan. Imam i mogu samo savjetovati. Držite se što dalje. Ja znam da ljudi imaju potrebu slaviti, ali možda je ovo vrijeme kad i ne treba na otvorenom slaviti i u druženju, nego u svojoj kući. Ako je suditi po današnjim brojkama iz Splitsko-dalmatinske županije i značajnom padu novozaraženih, naznake moguće povoljnije epidemiološke situacije ipak se naziru. Očito mjere doprinose određenom rezultatu, ali zasigurno ne samo te mjere, nego očito i svijest građana je postala nešto veća, vjerojatno videći da čemu ide to, ta opuštenost i sloboda u svakodnevnoj komunikaciji i kretanju. Epidemiolozi naglašavaju kako je još prerano govoriti o smirivanju situacije u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Za takav zaključak potreban je kontinuitet pada broja novozaraženih od nekoliko uzastopnih dana. Nakon današnjih hodočašća, rekli bi u stožeru, ključno je ipak idućih 7 do 10 dana. Rade Županović, N1, Solin. Hrvatski izvoz u prvih 7 mjeseci ove godine pao je za 7,7%, dok je uvoz pao za gotovo 12%. Pokazuju to podaci Državnog zavoda za statistiku. Ova vijest stiže na dan kada su dodijeljene nagrade Zlatni ključ najboljim izvoznicima, ali za posao koji su ostvarili u prošloj godini. U kategoriji najboljeg velikog izvoznika nagrađen je solinski AD Plastik. Premijer Andrej Plenković čestitao je izvoznicima i naveo podatak da je njihov udio u BDP-u dosegao gotovo 30%. Predsjednik hrvatskih izvoznika Darinko Bago pohvalio je vladu za nošenje s korona krizom, ali rekao da su u nemogućoj poziciji ako je Hrvatska na crvenim listama europskih zemalja, što je posljedica otvaranja granica zbog turizma. I mi, izvoznici, nemamo bi bili za takve i jesmo za takve mjere, međutim smo svjesni toga da je to nama izazvalo dodatne probleme, poteškoće i mi očekujemo da vlada u budućnosti računa i na nas. Oni su znali za ovo što će se desiti i to smo razgovarali, međutim je naglašeno da od ta dva mjeseca je nešto malo duže, i mjesec dana su praktički godišnji odmori, gdje ni izvoznici nisu putovali. A dodjelu ovih nagrada pratio je naš reporter Hrvoje Krešić. Hrvoje, što je ključno za uspjeh izvoznika i tko će kome na jesen biti važniji za spašavanje gospodarstva? Vlada poduzetnicima ili poduzetnici vladi?
Iako će se reći da je zapravo ovo dvoje aktera koje si spomenuo Pupčanom Vrpcom vezano, naravno da će za spas gospodarstva, o čemu će naravno ovisiti i raspoloženje javnosti, da će za to itekako važnu ulogu igrati izvoznici. Međutim, oni se sudaraju s velikim problemima u Hrvatskoj i ti problemi najgore od svega nisu nešto pretjerano svježi. Oni su manje više stalno tu. Prije svega tu su birokratske prepreke, tu su birokratske prepreke za daljnji razvoj, širenje poslovanja. Neke od njih naravno se uklanjaju s vremenom, no neke baš i ne. Priču ima Iva Puljičegu. Premijer i ministri nemaju temperaturu. Taj su test s lakoćom prošli. Ali onaj u jesen i zimu, a čeka nas gospodarski teško vrijeme, bit će sigurno teži. I dok je jedino izvjesno da je potpuna karantena kao mjera borbe protiv koronavirusa isključena, krenimo s jednim odličnim primjerom tvrtke koja još bolje posluje u vrijeme korona krize nego u zdrava i mirna vremena. Ne, nismo koristili ništa. S obzirom da je nama praktično izvoz porastao ove godine, možda i duplo više nego prošle godine, tako da nismo nikakve mjere koristili, čak da pače zadnjih par mjeseci mi smo zaposlili 300 ljudi i još ćemo ih zapošljavati do kraja godine. A što je ključno da izvozničke tvrtke nastave dobro poslovati? U svakom slučaju ono što mi mislimo i što je premijer Plenković rekao, stabilnost je jedna od bitnih mjera i za nas je bitno i mislim da to možda nije direktno povezano nekim novčanim ulaganjima, a upravo je to držati granice otvorenima i omogućiti što je više moguće slobodan protok robe. Premijer Plenković ponovio izjavu iz intervjua CNN-u partnera N1 o kalkuliranom riziku kada je bila riječ o otvaranju granica zbog turističke sezone. Potvrdio je i da potpunog zaključavanja više neće biti. Sve ostalo što ne bi bio kalkulirani rizik bi bilo kompletni lockdown i karantena. Nemate više niti jednu vladu na svijetu, niti jednog lidera, niti jednu organizaciju koja će biti advokat takve politike. Plenković napominje kako je vlada proljetos brzo donijela izdašne mjere za spas gospodarstva i građana, a sada je vladin pristup kalibriran. Išli smo za mikropoduzetnike, išli smo za mjere skraćenog radnog vremena i za nekoliko ovih ugroženih djelatnosti, dakle promet, turizam, ugostiteljstvo, svi ovi koji se bave organizacijom različitih događaja. I mislim da smo pogodili 4 mjeseca prema procjeni ministra Aladrovića. Nas košta negdje maksimalno do 800 milijuna kuna otprilike. Prema tome je to jedan okvirna procjena. Mi smatramo da je to ulaganje u budućnost hrvatske ekonomije i bolja startna pozicija za gospodarski oporavak i za veću otpornost. Ipak daljnjeg moratorija na ovrhe neće biti. Ne možemo mi sad živjeti u sustavu u kojem će neko uzeti kredit pa ga neće platiti ili će dobiti račun pa ga neće platiti. Dakle, mjere olakšavanja da, mjere koje bi pretvorile sve ovo skupa u nekakav beskrajni otpis dugova, ne, to jednostavno nije realno niti normalno. I dok je premijer uvjeren u ispravnost vladinih mjera, šef SDP-ova savjeta za gospodarstvo stvari vidi drugačije. Vlada još uvijek nema jasno iskomuniciranu i razrednu strategiju, pa poprilično zbunjuje gospodarske aktere. Dakle, još uvijek nije jasno i različiti ministri signaliziraju različite stvari. S jedne strane, čuli smo danas razgovor o tome da treba formirati pozitivne očekivanja, da ljudima ne treba u stvari zamračivati izglednu budućnost u ekonomskom smislu, a s druge strane neki ministri već govore o nekoj proračunskoj disciplini, o masterskim kriterijima itd. Na kraju priče jedino možemo poželjeti da je više tvrtki kojima je kriza prilika, jer svima ostalima ne smiješi se ugodna jesen i zima. Iva Puljičego, N1 Zagreb. Naravno, nisu birokratske prepreke jedino što treba rješavati i nije to jedini alat kojeg hrvatska vlada ima kako bi olakšala život poduzetnicima, ali i ne samo njima. Evo što je Oleg Butković najavio u programu N1 televizije vezano za neke dugo očekivane promjene u njegovu resoru. Negdje početkom 2022. očekujemo novi sustav, beskontaktni sustav naplate na našim autocestama. Ne uvodimo novi sustav naplate da bi dizali cijene. Suprotno, smisao je da novi sustav naplate cestarine smanji troškove
u samom u hrvatskim autocestama i u cijelom cestarskom sektoru, to će se odnositi i na Bina Istru, na autocestu Zagreb-Macelj. Smisao je to uvođenja da smanjimo troškove i da naravno olakšamo građanima i privučemo promet na autoceste, tako da nikako povećanja neće biti. Svi naravno građani, ali i poduzetnici vole čuti ovo da će neke stvari biti unaprijeđene bez dizanja troškova. Naravno, vidjet ćemo hoće li to tako zaista i biti. A za kraj napomenimo samo da večeras i predsjednik vlade i premijer, odnosno predsjednik Republike s druge strane, borave na sjeverozapadu Hrvatske. Andrej Plenković je ovdje u Čakovcu bio do malo prije, a potom se uputio u Varaždin na svečanu sjednicu Varaždinske županije, odnosno skupštine Varaždinske županije. Tamo bi ga trebao dočekati i tamo također biti prisutan Zoran Milanović. Možda to bude nova epizoda, odnosno prilika za novu epizodu u njihovu odnosu. Tamo jasno i naša kamera, pa ako se tako nešto dogodi, vidjet ćete jasno sve to prvi. Hvala ti, bio je ovo Hrvoje Krešić. A prije odlaska u Varaždin, predsjednik Republike sudjelovao je na komemoraciji u povodu obilježavanja 29. godišnjice pogiblje hrvatskih branitelja u Kusonjama, gdje je u zasjedi dočekano 20 hrvatskih vojnika i policajaca. Predsjednik Milanović rekao je da je u Kusonjama počeo pravi rat kada je bilo jasno da nema natrag. I zato smo dužni jako puno, jako malom broju ljudi, dodao je Milanović. U govoru okupljenima imao je i lapsus kada je govorio onima koji su se s hrvatskim snagama našli s druge strane. Hrvatska država je u ovom našem zadnjem i u biti jedinom ratu naše i moje generacije pokazala velikodušnost. Bilo je grešaka, ali velikodušno da je oprostiti i donijeti zakon o amneziji, dakle o nekažnjavanju, o oprostu svih onih koji su sudjelovali u pobuni protiv Republike Hrvatske, a nisu počinili ratne zločine. Prema zakonu o amneziji, amnezije ne smije biti, o amnestiji. Oni koji su pucali su obuhvaćeni amnestijom. Oni koji su mučili nisu. To je jako velikodušno. To je velika koncesija, to ne radi svatko. Obrana Josipe Rimac poslala je na sud žalbu na istražni zatvor, a oni koji su na popisu okrivljenika koje USKOK istražuje, jer smatra da su bivšu državnu tajnicu zivkali kako bi sredili državne stručne ispite, angažirali su odvjetnike i polako pripremaju svoje obrane. Istovremeno dvoje državnih tajnika, ministra Medveda i pomoćnik ministra Marića, koji su pod istragom i dalje su na funkcijama. A Nacional je k tome još i objavio da Rimac u zatvoru planira kompromitaciju Plenkovićevih ministara. Prije svih Tomislava Ćorića. Iza rešetaka Josipa Rimac i dalje prima posjete i obitelji i obrane dok čeka razvoj najnovije žalbe na istražni zatvor. Smatramo da ne može biti 200 koluzijskih svjedoka u jednom postupku, da ti koluzijski svjedoci mogu biti samo oni najrelevantni svjedoci koji su se mogli ispitati u prvih 30 dana. Ovo nisu koluzijski razlozi, smatramo da se radi o povredi Ustava. Članak 29 stavak 3 Ustava zabranjuje prisiljavanje okrivljenika da prizna krivnju. Nacional je pak objavio da je Rimac iz zatvora aktivirala plan kompromitacije Plenkovićevih ministara, prije svega Tomislava Ćorića, čiji je sada već bivši pomoćnik, također pod istragom zbog vjetroelektrane. Ne, apsolutno, ja kao njena braniteljica nemam takvih saznanja. Nacional tvrdi da Rimac smatra da je pomogla Ćorićevom uzletu u HDZ-u i da će otkriti informacije o skrivenoj imovini njegove supruge. Moj politički put u najvećoj mjeri u Hrvatskoj demokratskoj zajednici veže se s gospodinom Plenkovićem. Što se tiče moje imovine, odnosno imovine moje obitelji, ona je jasno naznačena u mojoj imovinskoj kartici. Koliko postoji igdje na svijetu jedan komadić bilo čega da mi imamo, onda mi zato ne znamo. Bilo bi super da postoji. U međuvremenu istraga traje kako protiv Rimac, tako i protiv onih koji su na popisu okrivljenika, jer su, kako smatra USKOK, zvali Rimac da bi uglavnom trećim osobama sredili državni stručni ispit. Među njima je i Zlatar Paško Dodić, za kojeg USKOK kao dokaz ima i SMS poruke. Kontakt je evidentan, obzirom se oni dugo godina poznaju i u kontaktu su,
ali takvih kontakata po riječima gospodina Paška Dodića i SMS poruka i traženja nije bilo. Zbog sređivanja državnih ispita istražuje se i Gabrijela Žalac, ali i dvoje državnih tajnika ministra Medveda, kao i pomoćnik ministra Marića, ujedno i šef carine. Njih troje i dalje je na svojim pozicijama. Što je s političkom odgovornošću? Nismo još raspravljeni na stranačkim tijelima o tome. Ja mislim, za Josipa Rimac ste donijeli vrlo brzo. Čim je tamo se objavilo ovo, ona je izbačena iz stranka. Ponavljam vam, nemam dovoljno informacija, ne mogu vam ništa više reći. Istraga je proširena prije više od 13 dana. Svi okrivljenici dobili su rješenja. Većina, među kojima i državni tajnici i pomoćnici, angažirali su odvjetnike. Sve je poznato, a Plenković je prije nekoliko dana objašnjavao da postoji gradacija između kaznenog djela za kojeg se tereti Ćorićev razriješeni pomoćnik i ostali koji se terete za zivkanje za sređivanje ispita. Za njega to nije, rekao je tada, isti značaj. Pa to ćemo pitanje rješavati kada cijeli taj raster završi. Skoro. Neke žalbe na istragu su već napisane i putuju prema sudu, pa će o tome na posljedku odlučivati izvan raspravno vijeće, a većina odvjetnika novo obuhvaćenih istragom, među kojima su i oni koji brane pomoćnike i državne tajnike, u ovoj fazi pred kamere ne želi. Vanja Kranic, N1, Zagreb. Miroslav Kutle pravomoćno je oslobođen u aferi Tisak, u kojoj ga se teretilo za ratno profiterstvo od 30 milijuna kuna, piše tako Večernji list. Kutle, koji je postao simbol kriminala u pretvorbi i privatizaciji, još je 2004. bio osuđen na 6,5 godina zatvora, no presuda je kasnije ukinuta. Tužiteljstvo je nastavilo s postupkom, optužnicu mijenjalo 5 puta, posljednji put 2016. no postupak je na koncu otišao u zastaru. A nakon bivšeg simbola ratnog profiterstva, evo i vijesti o bivšem simbolu HDZ-a. Nekadašnji drugi čovjek stranke na unutarstranačkim izborima, poraženi Milijan Brkić, našao je drugi posao. Nacional piše da se zaposlio u tvrtki Powerplay Advisory u vlasništvu Višeslava Vukojevića, sina nekadašnjeg ustavnog sudca Vice Vukojevića i poslovnog partnera Zorana Gupca, koji je s Brkićem također u prijateljskim odnosima. Brkić je nakon parlamentarnih izbora imao pravo na povlasticu 6+6, ali je odlučio krenuti drugim putem. Šef HDZ-a Andrej Plenković kaže da je za Brkićev posao pročitao u novinama i da se njih dvojica ne čuju. Nakon što je dvoje novinara javne australske televizije ABC protjerano iz Kine, sigurno sletjelo u Sidni, objavljeno je kako je treća australska novinarka, koja je radila za kinesku globalnu TV mrežu CGTN, već 3 tjedna u pritvoru, zbog prijetnje nacionalnoj sigurnosti. A dok su diplomatske veze Kine i Australije na tankom koncu zbog australskih zahtjeva o istrazi i o porijeklu koronavirusa, kineski je predsjednik odlikovao zaslužne u borbi protiv COVID-a. Na trgovinskom sajmu u Pekingu prvi je put prikazano kinesko cjepivo. Cjepivo se testira na ljudima različitih rasa i nacionalnosti kako bismo dokazali njegovu sigurnost i učinkovitost. Temeljem dobrog napretka možemo reći da će službeno na tržištu biti koncem ove godine. Obični ljudi moći ćemo imati pristup. Ne brinite, sve će biti sigurno. Istodobno u Velikom domu naroda u Pekingu Xi Jinping odlikovao je, kako ih je nazvao, heroje narodnog rata, liječnike i sestre koji su se borili s koronavirusom. Govor koji je pratila cijela Kina iskoristio je da bi istaknuo kako je Peking radio sve transparentno i solidarno sa svijetom. Djelovali smo otvoreno, transparentno, poštujući međunarodne obveze. Obavijestili smo u najranijem trenutku Svjetsku zdravstvenu organizaciju. Kina je pomogla spasiti živote desetaka milijuna ljudi diljem svijeta svojim praktičnim akcijama, pokazujući iskrenu želju da gradimo zajedničku budućnost za cijelo čovječanstvo. Kina već 2 tjedna nema ni jedan zabilježen lokalni slučaj zaraze, svi uvezeni odmah se stavljaju u karantenu. No Trumpova administracija u izbornoj godini i dalje ne pušta temu Kine i onoga što neki nazivaju moguće kineskog Černobila. Xi Jinping pohvalio se i da je Kina prva država koja je za pandemije krenula putem ekonomskog rasta. A pitanje trgovine i utjecaja cjepivom nešto je o čemu će multilateralne institucije, prva od njih Svjetska zdravstvena organizacija, morati razgovarati i oko čega će imati puno posla. A Kina je već obećala da će svoje cjepivo distribuirati u Africi, gdje ima golem ekonomski utjecaj. Ivana Dragičević, N1.
A pitanje trgovinskih odnosa Europske unije i Kine jedan je od prioriteta i Europske komisije. Nakon ostavke irskog povjerenika Komisije za trgovinu Phila Hogana, zbog nepoštivanja korona mjera, Ursula von der Leyen je resor trgovine sada povjerila izvršnom potpredsjedniku komisije Latvicu Vladisu Dombrovskisu, a novu irsku članicu komisije Marjad McGuinness postavila je kao povjerenicu za financijsku stabilnost i tržište kapitala. Ova mini rekonstrukcija komisije stiže krajem ljeta, kada u Europi opet raste broj slučajeva zaraze koronavirusom. Španjolska je prva europska država u kojoj je broj ukupno zaraženih premašio 500,000. Svjetska zdravstvena organizacija izrazila je zabrinutost zbog epidemiološke situacije u Češkoj i vladinog plana smanjenja praćenja kontakata zaraženih. Češki dužnosnici žalili su se na nedostatan broj ljudi na raspolaganju jer vlasti pokušavaju pratiti kontakte i asimptomatskih slučajeva. U posljednjim je danima zabilježen rekordno velik broj novozaraženih u Češkoj. Jučer čak 563 nova slučaja. A na drugom kraju svijeta požari bez presedana uništili su više od 8000 km kvadratnih u Kaliforniji, što je područje gotovo 80 puta veće od područja Pariza, prisiljavajući brojne stanovnike da pobjegnu nakon što su požari zahvatili rekordno veliko područje. Ovo je prvi put u 33 godine da smo premašili 2 milijuna hektara, rekla je glasnogovornica vatrogasne službe. To je očito rekord, a još smo daleko od kraja požarne sezone. Tisuća vatrogasaca i dalje se bore s požarima. Diljem Južne Kalifornije ljudima je naređeno da se evakuiraju i sklone, a u Sjevernoj Kaliforniji više od 200 ljudi evakuirano je vojnim helikopterima kako bi izbjegli brzo širenje vatre koja se i dalje razbuktava. A kako nas vrijeme očekuje, do kraja tjedna zna naša Teja Blažević. Lijepi pozdrav, dragi gledatelji. Započinjemo vedro jer takve su vremenske prilike. Vedrinu najbolje pokazuje, odnosno dokazuje, najnovija satelitska snimka. Oblaci su rijetka pojava, atmosfera je stabilna, pritječe nam i topli zrak, što će se nastaviti barem još 5 do 7 dana. Biće nam iznad prosječno toplo. Ipak treba računati na svježinu u noćnim i jutarnjim satima. Biće pretežno vedro, vidimo i na moru i na kopnu. U dijelovima unutrašnjosti doduše treba računati i na maglu, i to osobito u Gorskom kotaru i Lici. I ujutro će biti maglovito na kontinentu, ali nakratko, tako da će prevladavati sunčano u većem dijelu zemlje. Srijeda će, vidimo, biti pretežno vedra. Osim po vedrini, da je situacija stabilna, bit će jasno i po pravilnom režimu vjetra. Duž obale će puhati burin ujutro, poslije podne maestral, slab do umjeren. Posve mirno bit će sutra u unutrašnjosti. Kako strujanje definira temperatura, one će u noći i ujutro biti uglavnom u rasponu od 9 do 13 u unutrašnjosti, duž obale više pretežno od 17 do 23. Sutra će maksimalne vrijednosti biti uglavnom od 26 do 32. Biće vruće na jugu. Vrućina, pomalo neobična za ovo doba godine, nastavit će se i u drugom dijelu tjedna. Ljetu u prilog ide stabilna situacija, obilje sunca. Razvoj oblaka bit će eventualno po unutrašnjosti, gdje treba računati na pojavu magle. Pratili ste Dnevnik, ugodan vam ostatak večeri.